Neviđena euforija danima je vladala u drugoj osnovnoj školi u Širokom Brijegu uči njihovog prvog Linoviše bojca. Na satovima likovno oslikavali su transparenti, crtao medvjeđi žlino u raznim sportskim aktivnostima, pripremali pozdravni panovi. Učenici skloni i pisanju osmišljavali su stihove koji su započinjali prvim slovima iz imena omiljenog Medvjedića. Mali plesači i glazbenici s puno ozbiljnosti uvježbavali su svoje nastupe. Dječje uzbuđenje zahvatilo je nastavnike koji su se učas vratili u dane djetinjstva, te roditelje koji nikako nisu mogli preživjeti što za njih nema mjesta u maloj školskoj sportskoj dvorani. Mame su se nekako utješile pripremajući palačinke i mafice za 550 učenika, a tate su davale razne sportske savjete višebojcima. A kad su dvoranom odjeknuli zvuci poznate navijačke pjesme Srce vatreno, atmosfera se podigla do usijanja, zatekavši čak i iskusne sportske majstore, igrače nogometnog kluba Široki Brijeg Wagnera Santosa Lagu i Dina Presingera, te Josipa Bilinovica iz hrvatskog košarkaškog kluba Široki Primorka. Široki Brijeg i sport možemo staviti znak jednakosti, ali da možemo staviti znak jednakosti između Linoviše bojca i Širokog Brijega? Pa svakako, stvarno je bilo odlično, evo, svi smo se zabavili, i djeca i mi, tako da mogu jedno lijepo iskustvo svoje. Tebi je sigurno bilo malo lakše nego njima, ovo ti je drugi Linoviše bojac. Je, ja sam prvi put sam bio 2010. mislim da u Njemcima i tamo isto bilo prekrasno, ali vidim da se svake godine sve bolje i bolje, tako da svaka čast svima. A što kažete vas dvojica? Drago mi je da sam bio tu, baš je bilo fino, super atmosfera i najviše rad djeca, neka oni uživali danas. Pa također mogu stvarno reći da je bilo super, dosta sam čitao u sportskim novinama o ovome višebojcu, ali nisam znao da je ovako dobra atmosfera unutra, stvarno sam impresioniran. Ti si imao dvostruku ulogu, tata i sportski gost, što je bilo teže? Teže je bilo navijet za malo, pošto je prvi put i ona malo onako i malo trema, ali sve prošlo u redu. Josipe, ako kažemo da bi Široki Brijeg ponovo mogao doći na kartu Linoviše bojca, te možemo opet očekivati? Pa naravno, svaki put kad treba, samo zovite. Koja je vaša poruka mladim sportašima? Pa evo, nek se čim više bave sportom. Uz puno zabave tu je i stvarno puno prijatelja se novih upozna i prije svega zdravlje je najbitnije. Tako da svima ono, želimo sve najbolje da se čim više ljudi bave sportom. Jel? Neka djeca poslušaju tata i mama, vjeruju Boga i evo, bavi se nogomet ili bilo koji sport. Pa naravno, da se što više bave sportom, naravno, to je dosta dobro za zdravlje, ali također u ovom dobu bilo dobro da ne zapostavi malo i učenje. A poslije će vidjeti šta ide bolje. Frenetično navijanje ohrabrilo izazivače sportskih gostiju. Anita Kraljević pucala iskusnim nogometašima penale kao prava profesionalka, a Antonio Suton je u skladu s porukom na svojim leđima u kojoj je pisalo "Pametno se lovila, mi smo bili brži", na brzinu u slobodnim bacanjima pobjedio svog košarkaškog uzora. Višebojca je u jednom momentu omao plesni vlakić u kojemu se našlo gotovo pola gledališta, ali nitko se nije žalio. Svi su neizmjerno uživali, a najsretniji su naravno bili pobjednici. Ana Marija Hrkać do pobjede je došla u nogometnom razigravanju s Lorenom Soldo, a Mati Zvonimiru Lasiću pomogla je njegova velika ljubav prema nogometu. Da li si ti inače ovako veliki borac ili je to samo danas zbog Linoviše bojca? Veliki sam. Nije to samo zbog Lina, ali onaj, i prije je bilo tako. Ko ti je uzor? Ko te doveo na sportske terene? Moja braća. Od malih noga su me počavali nogometu i učili su me sve što sam mogla. Uz njih sam, ne znam kako da kada. A i treniraš nogomet danas? Treniram nogomet. Gdje? Ovdje u Širokom, otvorio je se klub ove godine, oko pola godine malo više treniramo. Eto. To je tvoj omiljeni sport ili još nešto drugo? Meni je svaki sport omiljeni, ne da ja sad neki biram sport, ali onaj, svaki mi je drag, nogomet posebno, ali u drugim sportovima sam bolja. A ocjene u školi? 5 prolazim ove godine, isto 5. Što ti na kraju znači ovaj pehar? Ove godine mi je bilo, bila sam bolesna mjesec dana, nisam trenirala i sve što je bilo, onda su mene odabrali za Lina, nisam znala
Bila sam oduševljena i sad kad sam ovo, ne znam kako ću reći ovo, jednostavno, bilo je previše dobro. Reci nam nešto o sebi. Ja sam Mate Zvonimir Lać, dolazim iz Širokog Brijega, 6. sam razred, treniram 6,5 godina u Širokom Brijegu, na poziciji igram kao stoper. Moje ambicije su da završim u Barceloni, najdraži su igrači su mi Messi i Neymar. I misliš da će ti ovaj Pehar i Medvedić Lino pomoći u tom tvom planu ambicioznom da igraš u Barceloni? Mislim da hoće. Navijači u Širokom Brijegu zaslužili su najviše ocjene, a posebna priznanja otišla su Danijeli Papović, koja je sjedeći u kolicima cijelo vrijeme vatreno navijala za svoje favorite, te 6. razredu za zanimljivi dvostrani transparent. Lino Višebojac u Širokom Brijegu zaokružio je prelijepu Lino priču u Bosni i Hercegovini, što najbolje potvrđuju riječi Milana Šarlije, direktora Podravke u ovoj državi. Ovo je pilot projekt u Bosni i Hercegovini. Podravka inače na tome projektu u koordinaciji sa Sportskim novostima radi na hrvatskom tržištu već dugo vremena. Podravka je dobila ono što je najviše željela, a to je jedno izuzetno veliko zadovoljstvo djece, veliku radost, veliko veselje. Lino i djeca jednostavno idu zajedno i u svih 7 gradova bilo je divno, bilo je prekrasno, puno emocije, ovdje u Širokom Brijegu posebno, i mi smo sigurni da sa ovim projektom ćemo nastaviti i u buduće na tržištu BiH.